Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Mirjam Petretić i gledate Mrežu Danas. Evo što smo vam pripremili. Županijsko izborno povjerenstvo odbilo Kerumove prigovore protiv odluke Gradskog izbornog povjerenstva o utvrđivanju rezultata izbora. Odlaskom turista odlaze i ilegalni objekti na splitskoj plaži Žnjan, potvrdio ministar Lovro Kuščević. HDZ-ov Ivica Keser jednoglasno izabran za predsjednika Gradskog vijeća Popovače. Nakon što je ponovljeno brojanje nevažećih glasačkih listića te najavljena mogućnost ponavljanja izbora za gradonačelnika u Splitu, oglasilo se i Županijsko izborno povjerenstvo koje je odbilo prigovore protiv odluke Gradskog izbornog povjerenstva o utvrđivanju rezultata izbora. Iako je Kerumov prigovor odbijen, komisija je utvrdila da je bilo nevažećih listića. Županijsko izborno povjerenstvo odbilo je prigovor Željka Keruma vezan uz velik broj nevažećih listića u drugom krugu izbora za splitskog gradonačelnika. Dobili smo prigovore političkih stranaka i to Željko Kerum, Hrvatska građanska stranka i Popravi grad Nova generacija, te od gospodina Željka Keruma, kandidata za gradonačelnika grada Splita. Sva ta tri prigovora su odbijena. Gradsko izborno povjerenstvo je Županijskom izbornom povjerenstvu dostavilo očitovanje prema kojem je po njima bilo sporno 110 listića. Iz Županijskog izbornog povjerenstva su utvrdili kako je od tih 110 listića 51 nevažeći, odnosno da glas ne bi pripao niti jednom kandidatu, a od ostalih 59 Andri Krstuloviću Opari pripalo bi čak 3 glasa više. U 27 listića bi glas pripao gospodinu Kerumu, a u 32 listića gospodinu Opari. To su tih 110 listića koji su bili, za koje je Gradsko izborno povjerenstvo cijenilo kao sporne. Pa oni se mogu predavati konačnom rezultatu, kaže on, ali to je takav mali broj glasova da on uopće ne utječe sada na odluku Gradskog izbornog povjerenstva kojom je gospodin Andro Krstulović Opara izabran za gradonačelnika. Predsjednik Županijskog izbornog povjerenstva osvrnuo se i na najave Željka Keruma da će zatražiti grafološko vještačenje listića. Za tu vrstu postupka nije nadležno Županijsko izborno povjerenstvo. To nije u našem oblasti. Osim iz Splita, Županijsko izborno povjerenstvo je dobilo prigovore iz Starog grada na Hvaru. Ujedno vas izvješćujem da su odbijena oba prigovora kandidata i da će se u Starome gradu ići u treći krug izbora. Ovom odlukom Županijskog izbornog povjerenstva jasno je kako je Andro Krstulović Opara pobjednik ovih lokalnih izbora sa nešto više od 1000 glasova razlike u odnosu na Željka Keruma. Na odluku Županijskog izbornog povjerenstva moguće je podnijeti žalbu u roku od 48 sati od dana primitka ove odluke. Čini se kako prepirke na relaciji HGS-HDZ neće prestati ni nakon izbora. O optužbama Željka Keruma, ali i cijelom slučaju ponovljenog brojanja glasačkih listića, oglasili su se i splitskog ogranka te stranke. Iz Hrvatske demokratske zajednice tvrde kako su tijekom cijele predizborne kampanje građani Splita, odnosno cijela hrvatska javnost, izloženi grubom i otrovnom vokabularu i ponižavajućem rječniku poraženog kandidata za gradonačelnika Splita, Željka Keruma. Kažu kako je takav nastup dosad nezabilježen na našoj političkoj sceni, međutim ističu da su svjesni kako je potraga za dežurnim krivcima i traženje alibija prirodna reakcija poražene strane, no istovremeno iz splitskog HDZ-a poručuju kako je okrivljavanje 1500 članova biračkih odbora i velikog broja promatrača za osobni poraz osnovano i svojevrsni presedan. Ja u biti ne bi uopće razgovarao na ovaj način na koji razgovara suprotna strana. Dakle, mi sa druge strane čujemo niz optužbi koje nemaju iza sebe niti jednog argumenta i niti jedne činjenice. Kako su kazali iz Hrvatske demokratske zajednice, radi istinitog i vjerodostojnog informiranja javnosti iznijeli su i određene činjenice. Niko, znači, apsolutno niko od tih 1650 ljudi koji su bili u biračkim odborima nije imao primjedbu, dakle, na rad biračkih odbora. Uz to HGS je imao i na svakom biračkom mjestu jednog promatrača. Dakle, kad vam 2000 ljudi ne da niti jednu primjedbu na rad biračkih odbora i kad vi nakon toga iznosite optužbe da su izbori ukradeni, ja uopće ne znam šta bi ovi na to rekli. Iz HDZ-a tvrde kako su za njih izbori završili, a rezultat je jasan. Ono što mi želimo da i svi ostali shvate da su izbori završeni, mislim da je grad u Splitu dovoljno loša situacija, proračuna nema već godinu dana, nemamo gradsko vijeće. Iako je prebrojavanjem i kontrolom nevažećih listića jasno kako ih je sporno samo 110, te su svi potpisali zapisnik, Željko Kerum najavio je kako razmišlja o kaznenim prijavama, o čemu će naknadno izvijestiti javnost.
Nakon što je predsjedništvo HSS-a i stranke izbacilo dugogodišnju članicu Marijanu Petir i još troj članova, predsjednik te stranke Krešo Beljak kazao je da je jako sretan zbog toga jer ljudi koji su radili štetu stranci više nisu dio HSS-a. Putem društvene mreže oglasila se Marijana Petir koja je između ostalog kazala kako neki članovi predsjedništva moraju raditi što im se kaže ako žele zadržati svoje pozicije, a to je, tvrdi, politička korupcija. Upravo sam putem medija saznala vijest da sam nakon 27 godina članstva isključena iz HSS-a. Premda ne postoji nikakva moja krivnja, odluka je očekivana, obzirom na interesnu povezanost pojedinih članova predsjedništva i njihove ovisnosti o Kreši Beljaku. Oni moraju raditi što im on kaže, ukoliko žele zadržati svoje pozicije, a to je politička korupcija. Tijekom ovog postupka došlo je do teške povrede mojih prava, koje su zajamčena Europskom konvencijom za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda, što je nepoznanica za današnje vodstvo HSS-a. Kad dobijem pisanu odluku, odlučit ću o sljedećim koracima. Zahvaljujem svima koji su mi iskazali podršku. Loše vijesti za ilegalne graditelje kafića dolaze iz Splita. Ilegalni kafići na popularnoj splitskoj plaži Žnjan otići će u povijest nakon turističke sezone, što znači da odlaskom turista odlaze i ilegalni objekti. Potvrdio je to resorni ministar Lovro Kuščević. Uskoro se kreće u čišćenje splitske priobalne zone na Žnjanu od ugostiteljskih objekata koji nisu podignuti u skladu sa zakonom, odnosno čiji su vlasnici prilikom izgradnje izišli izvan dopuštenih gabarita, a nalaze se na pomorskom dobru. Ilegalni žnjanski kafići odlaze u ropotarnicu povijesti čim u Splitu završi turistička sezona. Potvrdio je to ministar graditeljstva i prostornog uređenja prilikom službenog boravka u Splitu. Mi ćemo čekati da se ovi izbori završe, da se konstituira gradsko vijeće, da vidimo jesu li oni spremni, a uklanjanje svakako da ide odmah iza turističke sezone. Loša vijest za ilegalne graditelje koji računaju na mogućnost još jednog produženja roka. Dakle, nema produženja roka, bespravni graditelj je uvijek bespravni graditelj. Međutim, evo u idućih 10 dana će se u Hrvatskom saboru naći izmjene i dopune zakona o ozakonjenju, ali želim napomenuti i preko vas medija, građanima i javnosti poručiti. Nema nove legalizacije. Dakle, samo oni objekti koji su vidljivi na snimku iz 2011. godine dobit će mogućnost da, zahvaljujući izmjenama zakona, mogu ponovno podnijeti zahtjev za ozakonjenje. Izmjene zakona bi trebale uslijediti do konca mjeseca lipnja. Mi očekujemo da će Hrvatski sabor u 6. mjesecu usvojiti izmjene i dopune zakona. Prokomentirao je ministar Kuščević i situaciju oko izmjena i dopuna zakona o najmu stanova. Također vruće pitanje, on je već trebao se naći na vladi, međutim, budući je došlo do činjenice da 4 ministra nemamo, mi sad moramo zatražiti ponovno mišljenje ovih državnih tajnika koji su sad obnašaju dužnost ministara. Neredu na Žnjanu, dakle, odzvonilo je nakon ovoga ljeta. Odlaskom turista odlaze i ilegalni objekti. Radi se o 31 objektu čiji su vlasnici dobili pravomoćna inspekcijska rješenja za uklanjanje iz prostora i nalog za vraćanje u prvobitno stanje. HDZ-ov Ivica Keser jednoglasno izabran za predsjednika gradskog vijeća Popovače, a potpredsjednici vijeća bit će iz redova HSP-a. Odlučeno je tako na konstituirajućoj sjednici 7. saziva gradskog vijeća Popovače. 7. saziv vijeća grada Popovače imat će 17 vijećnika, utvrđeno je na konstituirajućoj sjednici. 6 vijećnika je s liste HDZ-a, 5 s liste HSP-a. 3 su vijećnika s liste koalicije SDP-a i HNS-a, 2 vijećnika ima HSLS, te jednog vijećnika Most. Za predsjednika vijeća jednoglasno je izabran HDZ-ov Ivica Keser. Prije svega zahvaljujem se na ukazanom povjerenju svim vijećnicima na što su dali meni taj glas i obećajem da ću svoju dužnost obavljati časno i na dobrobit svih građana grada Popovače. Isto tako da će to biti konstruktivne rasprave i očekujem eventualno oporbe da će podržavati sve, znači, ideje koje će biti dobre za jednostavno za dobrobit grada Popovače. Na konstituirajućoj sjednici jednoglasno su izabrana i oba potpredsjednika vijeća. Biće to HSP-ovi Ksenija Tomac i Zvonimir Kondres. Gradonačelnik Popovače Josip Mišković ovom je prigodom, između ostalog, istaknuo zadovoljstvo što su preko vijećnika u gradskom vijeću zastupljena gotovo sva naselja s područja grada. Čestitam svim vijećnicima koji su, evo, postali gradski vijećnici. Ono što očekujem
Očekujem ono što su dali u prisegi, znači da će obnašati svoju dužnost časno pošteno i da će prije svega sve svoje znanje, zalaganje uložiti u razvoj grada Popovača. S druge strane, očekujem razumijevanje od strane svih vijećnika i da se nastavi ona dugogodišnja tradicija da se u Popovači na važnim točkama nađe konsenzus i da to ne bude preglasavanje, već da to zaista bude želja i volja svih vijećnika na dobrobit ovog grada. Predstojnica Ureda državne uprave u Sisačko-moslavačkoj županiji Kata Lerotić svim je izabranim vijećnicima zaželjela uspjeh u radu sa željom da rade na dobrobit stanovnika koji su ih izabrali. Izgradnja društva Dobrodošlice naziv je projekta kojeg provodi Splitska udruga Mi uz podršku UN-ove agencije za izbjeglice. Cilj je unaprijediti uvjete za kvalitetnu integraciju izbjeglica i stvaranje pozitivnih stavova u javnom prostoru u hrvatskim gradovima, ocijenjenim kao potencijalne sredine za prihvat i integraciju izbjeglica. U sklopu tog projekta u Splitu je otvorena izložba nazvana Hrvatska zemlja utočište. Visam i Jali, dvoje su iračkih izbjeglica koji su nakon što su vraćeni iz Austrije sreću i budućnost odlučili graditi u Hrvatskoj. Suočeni s devastirajućom situacijom u vlastitoj zemlji, oba muškarca donijela su odluku da svoje živote ponovno grade od temelja u Europi, uz nadu kako će im se u budućnosti pridružiti i njihove obitelji. Tužna je to priča koja bi mogla imati sretan kraj, samo ukoliko izgradimo društvo Dobrodošlice. O tome govori izložba fotografija Hrvatska zemlja utočište, koja je početak kampanje povodom Svjetskog dana izbjeglica 20. lipnja. Pa to je u stvari priča koja će predstaviti iskustva koje su imali ljudi koji su hrlili prema željenom zapadu i srećom došli do njega, međutim nije sve pošlo prema njihovom planu. Ostaju, vraćaju se prema nazad i ostaju u Hrvatskoj. Izložbu u Splitskoj staroj gradskoj vijećnici organizirala je udruga Mi uz podršku i suradnju UN-ove agencije za izbjeglice UNHCR. UNHCR snažno podupire koncept lokalne integracije izbjeglica i smatramo da je razvoj društva Dobrodošlice zapravo put u pravom smjeru. Izložba je otvorena u sklopu projekta Izgradnja društva Dobrodošlice, koji se provodi s ciljem unapređenja uvjeta za kvalitetniju integraciju izbjeglica i stvaranja pozitivnih stavova u našem javnom prostoru s fokusom na gradove Split, Osijek i Rijeku kao potencijalne sredine za prihvat integraciju izbjeglica. Čini mi se da ona dobila možda površni ton, govori se u kontekstu ili politika ili nekakvih ekstremnih događanja. Hrvatska je odgovorna članica Europske unije, potpisnica konvencije o statusu izbjeglica iz 1951. godine i ispunjava veliki dio svojih obveza po tom pitanju. Izložba je otvorena do 10. ovog mjeseca. Prije gotovo godinu dana pokrenut je prvi ciklus Ferovog startup inkubatora SPOK, namijenjen studentima poduzetnicima kako bi od svojih inovativnih projekata i ideja stvorili i razvili vodeće startupove. Izabrana su 4 tima koja su predstavila planove i uspjehe ostvarene u Ferovom inkubatoru. Mobilna aplikacija koja pomaže s usvajanjem osnovnoškolskog gradiva iz područja matematike i geometrije, alarmni sustav za roditelje vragolastih mališana, uređaj koji omogućuje sviranje gitare korištenjem samo jedne ruke, sve su to inovativne studentske ideje koje su studenti FER-a razvijali u poduzetničkom inkubatoru SPOK. Ciklus je pri kraju, a ovom prilikom predstavljeni su njihovi uspjesi. Prošle godine imali smo zapravo veći broj prijava od očekivanih, što nas je jako razveselilo s obzirom da tek pokrenut program. Odabrali smo ova 4 tima za koje smo procijenili da imaju najviše želje, motivacije za radom prvenstveno, s obzirom da je to 10-mjesečni program koji iziskuje baš predanost rada nad tom idejom, a naravno koji imaju određen potencijal da od njih nešto i nastane. Ovaj poduzetnički inkubator pokazao se kao pun pogodak, budući da je studente FER-a podučavao i marketingu, odnosima s klijentima i prodaji, a za uzvrat su se startupovi pokazali vrlo uspješnim. Your Home Friend je alarmni sustav koji obavještava roditelje ako dijete krene prema manje sigurnim dijelovima doma poput kuhinje, kupaone, balkona ili bilo gdje gdje bi se samo moglo ozlijediti. Sada smo na našem trećem prototipu i konstantno uz povratne informacije roditelja nadopunjavamo, nadograđujemo i mijenjamo naš prototip prema onome što bi zapravo roditelji stvarno htjeli koristiti.
A planova za budućnost ne nedostaje ni kod tima koji je 10 mjeseci radio na startupu zanimljivog naziva Guitar Friend. Radi se o jednom uređaju koji zamjenjuje jednu ruku tijekom sviranja gitare i na taj način omogućuje osobama s poteškoćama jedne ruke da stvaraju glazbu. Važno je napomenuti da je uređaj modularan te je moguće ga prilagoditi na veliku većinu klasičnih i akustičnih gitara, pritom bez ikakvih fizičkih oštećenja za samu gitaru. Ako i vi imate poduzetničku ideju i samo čekate nekoga ko će vas usmjeriti u pravom smjeru, pomoći vam u ostvarenju sna, ne čekajte. Prijavite se odmah u Ferov startup inkubator Spok i od svoje ideje razvijte prestižni vodeći startup, kao što su napravila i ova 4 tima mladih uspješnih studenata. Pozitivac dana je novo izabrani gradonačelnik Hrvatske Kostajnice Dalibor Bišćan, koji je u prvom krugu lokalnih izbora uvjerljivo pobijedio dugogodišnjeg čelnika ovog grada Tomislava Paunovića i tako sa svojih 27 godina postao najmlađi gradonačelnik Sisačko-moslavačke županije u povijesti. U politiku je, kaže ovaj inženjer graditeljstva, ušao sa prijateljima kako bi sačuvali grad. Radio sam 2 dana u školi i 3 dana tjedno u privatnoj firmi i vidio sam da će svi moji poslovi, kao i poslovi drugih, nestati zbog ponašanja vodstva grada. Stoga smo se okupili da sačuvamo sebi i drugima grad. Sve je počelo nestajati, ljudi su odlazili, to želimo zaustaviti, navodi Bišćan i dodaje kako je zatekao jako lošu situaciju u gradu. Sve je pred blokadom, bez prihoda, rashodi su takvi da se uz bilo koju pomoć nećemo moći pokriti. On će, kaže, volontirati uz naknadu dok se situacija u gradu ne popravi, dok njegov zamjenik Milko Prpić u potpunosti volontira. I već prije ovih izbora Bišćan je bio vijećnik u gradskom vijeću, a prioritet će mu kao gradonačelniku biti gospodarstvo koje jamči zaustavljanje iseljavanja. Negativka dana je Milanka Opačić, SDP-ova potpredsjednica Sabora koja nije čest gost u sabornici, a stranačke kolege moraju ju doslovno vući na glasovanje. Opačić je tako odlučila komentirati najnoviju političku situaciju na relaciji HDZ-HNS izjavu HNS-ovca Batinića da odluka o nesuradnji sa HDZ-om nije konačna dok ju ne potvrdi središnji odbor. Tako je mimo stranačkih odluka odlučila i podijeliti s javnošću da se SDP odrekao HNS-a puno prije nego što su oni počeli raspravljati o bilo kakvoj koaliciji s HDZ-om. Nije odoljela i još jednom kritizirati šefa Davora Bernardića, istaknuvši kako je on loš izbor za SDP, te da je stranku stavio na margine. Pitanje je zašto se Opačić odlučila na javnu kritiku, a ne onu unutar zidova SDP-a, što bi dolikovalo jednoj ozbiljnoj političarki. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Pratite nas na Facebook stranici te na portalu Mreže TV. Ostanite uz naš program, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer. Sutra će na kopnenom području biti sunčano uz malu, povremeno i umjerenu naoblaku. Na sjevernom će Jadranu prevladavati sunčano s malom do umjerenom naoblakom. U Dalmaciji će sutra biti većinom sunčano, bit će male naoblake. Vjetar na kopnu slab do umjeren sjeveroistočni i sjeverozapadni. Na Jadranu uz obalu umjerena i jaka na udare osobito podno Velebita i olujna bura od sredine dana u slabljenju, a prema otvorenom moru sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnenom području bit će od 13 do 16, a najviša dnevna do 24 Celzijevih stupnjeva. Na sjevernom Jadranu jutarnja temperatura zraka bit će do 14, a najviša dnevna do 24 Celzijevih stupnjeva. U Dalmaciji će jutarnja temperatura zraka biti do 20, a najviša dnevna do 28 Celzijevih stupnjeva.